sasvim prirodni proces začinjanja čovjeka je u najmudrijem uvidu božanskog stvoritelja povezan sa tjelesnom ugodom ili zadovoljstvom. Kako bi ona tjelesna ugoda toliko ljudima draga uvijek iznova poticala na oplođivanje, uvijek iznova, to je svrha, ne na isprazno zadovoljavanje, to se zove blud. Kako bi ona uvijek iznova poticala na oplođivanje, a da bi se kroz to dala prilika. Zašto je to božanski bitno? Jer se tako duše utjelovljuju u svrhu spasenja. Zato je to svetiči. A da bi se kroz to dala prilika dušama koje čekaju utjelovljenje, to je krasno, imam objavu 2.7.2.5 u knjižici broj 69, što je preodganje u Božju djecu, da uđu u život na zemlji, jer moraju ući kroz utrobu majke gdje oblače tijelo. Slušaj, slušaj, ovo je jedina svrha tjelesnog združivanja muškarca i žene. Jedina. Jedina. I to je dostupno zdravoj pameti. Te treba biti dobro razmotrena. I kroz neumoljivo suzdržavanje ili abstinenciju ili samo odricanje ili umrtvljivanje, svako senzualno uzbuđenje koliko god je moguće treba biti kontrolirano. Ja ću u drugom predavanju, vjerujem, ukaziva koja se šteta radi ako se tome udovoljava, jer cijelo Sveto pismo govori da je to štetno i donosi duhovnu smrt. Ponavljam, ja sam ovdje da pomognem, a ne da osudim. I dužan sam govoriti riječ Božju, i to u ljubavi. Ali ne ljudskoj ljubavi koja je povlađivanje, nego božanskoj ljubavi koja je poziv na pokajanje u slučaju griješnika. I pružanje milosrđa i raširene ruke za oprost. Nije li tako? Volimo te Isuse, slušaj. A stvar, preskačemo dio, govori onima koji zloupotrebljavaju seksualne organe, ovdje muškarcima i ženama, ali važi za sve. A stvarno određenje njihovog tijela, dakle ljudsko tijelo ima svoje stvarno ili božansko određenje. Ovo je riječ Božja. Tko njeće riječ Božju, on je nevjernik. On je njeka od Boga. I bez obzira da li je dio neke crkve ili organizacije, bio religiozan, nakon smrti sve to vanjski otpada i on postaje njeka od Boga, nevjernik, i ide tamo gdje idu nevjernici. A kažu upućeni da je bolje tamo ne ići. A stvarno određenje njihovog tijela koje bi bilo da uvijek iznova začinje ljudska bića, oni potpuno zanemaruju. Potpuno. Njima užitak postaje svrha i cilj. Čime ne nanose štetu jedino sebi samima, to ćemo drugo predavanje, koju štetu, jer otac ih ljubi i objavljuje im da sebi rade štetu. On njih ne napada, nije isto. Nisam ja koji si radim štetu. Ja objavljujem ono što ti izmiče da bi ti pomogao. Jer šteta nastaje u trenutku kad činiš grijeh, a onda naplata dolazi u punom smislu te riječi kad umreš. I od tog te on želi zaštititi i ja isto. I to je pozicija kršćanina. O, volimo te Isuse, a stvarno određenje njihovog tijela da iznova, to žensko tijelo ti daje non stop objavu. Zove se volimo te Isuse, ta objava, plodni dani, kako se to zove? Se zovu plodni dani, tako se zove objava. Imaš i mjesečno jedan put. Jer vi znate koliko žene puta, oni čekaju neku objavu, primiš je svaki mjesec. Zove se plodni dani, volimo te Isuse. A stvarno određenje njihovog tijela
da iznova začinje ljudska bića, oni potpuno zanemaruju. Čime? Ne nanose štetu jedino sebi samima, nego istovremeno dušama koje se žele utjeloviti, kojima treba tijelo, koji se žele spasiti, a oni ih zakidaju. Uskraćujući im ulazak u ljudsko tijelo i tako sprječavajući novo rođenje.